Dobrodošli u projekt Art School. Ova glazbena vježba zove se Ritam, u kojoj ćete razviti svijest o svom tijelu i korištenju svoje tjelesne inteligencije koja vam omogućuje da se usredotočite na sebe i povezujete se s drugima. Također, vježba će potaknuti osjećaj za ritam i ritmičke vještine. Kada se osvrnemo na porijeklo sposobnosti za ritmiku i tajming, uočavamo da ono seže još od ranog djetinjstva, a čak i prenatalnog perioda, kada se bebe kreću u ritmu majčinog glasa. Čak i novorođene bebe imaju tu divnu sposobnost da budu u skladu s glasom i pokretima svojih njegovatelja. Ova aktivnost sastoji se od 4 koraka. Započinje s vježbom dah, koja se koristi za učenje pravilnog disanja kroz nos i za osjećanje svojih otkucaja srca. Potom prelazimo na drugi korak koji se zove na vrijeme, kada ritam uključuje i pokret s dijelovima tijela, kao što su ruke, prsti, glava, stopala i ostalo. Treći korak je tunel, odnosno individualna provjera jesu li vaši pokreti i zvukovi usklađeni s glazbenim dijelom koje slušate. Vježbu završavamo orkestracijom nekolicine ritmova zajedno, koji nazivamo kakav nered ili bolje poliritam i ansambl. Nakon što odradite ovu vježbu, prepoznat ćete važnost ritma za povećanje svjesnosti o vlastitoj tjelesnoj inteligenciji. Traženje koordinacije između slušanja i fizičkog pokreta u ritmu kojeg daje neko glazbeno djelo bavi se središnjom ljudskom kompetencijom, odnosno integracijom fizičko-tjelesnih komponenti s onim emocionalnim koje se osjećaju slušanjem glazbe zajedno s pokretima usklađenim s ritmom. Ovo će pomoći svima da razumiju kako se nositi s dvosmislenošću, neizvjesnim situacijama i rizikom od neuspjeha, budući da učimo više iz naših pogrešaka. Radeći s drugima, razumjet ćete da različiti načini održavanja ritma mogu biti integrirani i uključeni u cjelokupni ritam, prevladavajući time određene nesigurnosti. Za ove aktivnosti nastavnik će trebati mali zvučnik sistem s kolekcijom neke specifične glazbe za različite aktivnosti. Polaznici sjede u krugu na stolicama bez naslona. Imaju flipchart ploču i markere kako bi pisali bilješke, komentare ili neke zaključke, te također imaju i metronom. Koristan bi bio i jedan štap za svakog polaznika. S prvim korakom, dah, počinjemo svjesno disati kako bi postali svjesni toga da svi u sebi imaju ritam koji nam daju zapravo naši otkucaji srca i naše disanje. Ova vježba koristi se kako bi se izbjegla apneja, odnosno privremeni izostanak daha, i kako bi se pratilo ono što se događa unutar te izvan nas. Drugi korak naziva na vrijeme usmjeren je održavanje ritma kroz niz pjesama, koristeći ruke, glavu, stopala i ostale dijelove tijela, puštajući da se istakne vaša tjelesna inteligencija. Grupna vježba omogućit će vam da slušate pjesmu, svoje tijelo i ritam koji svaki od njih održava. Nastavnik će odabrati nekoliko glazbenih djela koje pripadaju različitim stilovima i kulturalnim kontekstima, a polaznici, koji će sjediti pritom u krugu, bit će pozvani da prate ritam s jednostavnim pokretima tijela, primjerice pomicanjem glave, ruku ili tapkanjem stopalima od pod. Tunel, treći korak, predstavlja evoluciju koncepta svijesti o ritmu i usmjeren je na stjecanje sposobnosti održavanja ritma barem 3 do 4 minute. Ova individualna vježba pruža sposobnost održavanja ritma pjesme čak i kada je zvuk isključen. Znači, nastavnik odabire glazbu, a polaznici prate ritam pljeskanjem rukama. Odjednom se glazba stišava, a polaznici se pozivaju da nastave s ritmom, čija će se usklađenost provjeriti kada nastavnik ponovno pojača glasnoću. Snižavanje glasnoće traje 5 do 15 sekundi, postepeno i u odnosu na povratne informacije polaznika. Pritom možete pratiti ritam bilo kojim dijelom tijela i možete provjeriti je li vaš ritam usklađen s ritmom pjesme koja svira. U posljednjem koraku, poliritam i ansambl, odnosno kakav nered, namijenjen je održavanju ritma tako što će pokušati stvoriti prekid ritma u preklapanju s pjesmom. Znači, svi sviraju pljeskajući rukama i ritam koji će se činiti drugačiji od ostalih, ali će umjesto toga biti dio jedne izvedbe. Primjerice, jedna će osoba izdržati 4/4 mjeru, a ostali će svirati prekide tog istog ritma.
S obzirom na vještine polaznika, nastavnik može odabrati samo jednu ili više vježbi uz potpunu slobodu provođenja cijelog slijeda ili ne. Čestitam na završetku ove vježbe. Za više vježbi i videozapisa prijavite se na web stranicu ArtSchool.